srijedom od 20 sati i 30 minuta. Što drugo reći nego je dobar vama vam, dragi naši, i pozdravljam vas u emisiji Puls Libertas televizije. Večeras evo po prvi put u Pulsu pozdravljamo i gosta. S nama je predsjednik udruženja taksi prijevoznika pri Hrvatskoj obrtničkoj komori i predsjednik udruženja obrtnika auto taksi prijevoza Dubrovnik, Božo Miletić. Dobar večer, dobro nam došli. Dobar, če, hvala na pozivu uvijek nam je običaj predstaviti našeg gosta u kratkim minutama priloga kao zovemo ga uvodni prilog pa tako će to biti i večeras ajmo čuti i vidjeti tko je božo miletić predsjednik udruženja obrtnika autotaksi prijevoznika dubrovnik i čelnik udruženja taksi prijevoznika pri hrvatskoj obrtničkoj komori božo miletić široj je javnosti ipak poznatiji kao prva osoba dubrovačkog taksi udruženja miletiću nisu strani ni izleti u političke vode svojevremeno je bio predsjednik župskog ogranka jedne pravaške stranke a na posljednjim lokalnim izborima u dubrovniku bio je na listi mosta koju je nosio maro kristić u posljednje vrijeme Miletić ipak u mediji ima najviše istupa kroz teme novog zakona kojim bi se regulirala taksi djelatnost i njoj srodne djelatnosti na području Republike Hrvatske. I vraćamo se u studio Libertas televizije, emisija Puls može početi. S nama je Božo Miletić. Ono što je svakako obilježilo ovaj tjedan iza vas, a možemo slobodno reći i za naše vijesti, svugdje se spominje što se to sad događa s novim zakonom. Naime, Vlada je na prošlotjednoj tjednoj sjednici u čak hitnu saborsku proceduru uputila Prijedlog Zakona o prijevozu u cestovnom prometu kojim se ukida ograničenje izdavanja broja taksi dozvola čak gradovima i jedinicama lokalne uprave i samouprave, a ono što je najzanimljivije omogućuje se naručivanje i plaćanje taksi prijevoza preko elektroničke aplikacije, ne samo putem taksimetra. Dakle, ovo sam sad rekla sve u nekoliko riječi, ali mi ćemo to sad razlučiti tijekom emisije u čemu je tu riječ. Amo ovako laički ljudima objasniti što se sad događa. Pa gledajte, teško reći što se događa, je, zaista je to jako komplicirano, pogotovo za širu javnost koja nije upoznata sa ovim problemom do detalja kao što smo mi, jel? Ipak smo mi ti koji se ovaj zakon direktno tiče i na koje će se odnositi međutim ajmo krenuti od početka priče izrade zakona dakle 2017. godine u, u ožujku pardon u veljači osnovana je radna skupina i podskupine za izradu novog zakona dakle prije godinu dana tako, tako je tako, malo je više, i više. Uh -huh. gdje su bili predstavnici gradova splita rijeke Zagreba, Velike Gorice i bili su predstavnici strukovnih udruga ispred Hrvatske obrtničke komore, gospodarske komore i Hrvatske druge poslodavaca. E, svi smo imali priliku iznijeti svoje stavove, svoja viđenja kako vidimo novi zakon da bi trebao izgledati i u kojem smjeru bi trebao ići. E, pa mogu reći skoro pa svi članovi radne podskupine su imali isti stav, sličan stav a to je da u biti autotaksi prijevoz treba ostati u ovlastima jedinica lokalne samuprave, dakle gradova, općina, jer nije isto Dubrovnik, nije isto tu susjedna župa, konavle, da ne govorimo slavonska mjesta, općine ili gradovi. Dakle, svaka jedinica lokalne samuprave je zaista specifična i ako uzmemo za usporedbu zakon koji je sada na snazi, dakle već tri godine, odnosno četiri od ulazka Hrvatske u Europsku uniju, i naravno sukladno studiji koji je izradio Fakultet prometnih znanosti za ministarstvo, trenutni zakon je jedan od najliberalnijih u Europskoj uniji. Mm -hmm. Trenutno izdavanje licencija i dozvola je dvostruko. Dakle, vi možete u bilo kojoj uredu državne uprave u Republici Hrvatskoj zatražiti licenciju za obavljanje autotaksi prijevoza. I taj broj je neograničen. Dakle, svako koje zatraži dobije je, ukoliko ispunjava naravno uvjetljene. određene uvjete. Okay. Uh, međutim, data je mogućnost gradovima, odnosno jedinicama lokalne samouprave da na svome području iz nekih razloga mogu ograničiti broj autotaksi prijevoznika dubrovnik je znate sami specifičan znamo kakav je naš grad da je pun ulica uskih jednosmjernih da je nedostatak parkirnih mjesta kako za građane tako i za nas autotaksi prijevoznike znamo da u sezoni svi koji dođu u dubrovnik žele doći u stari grad jer ako nismo došli u stari grad, onda niste li bili u Dubrovniku. Dakle, nama je cijeli posao, odnosno preko 80% posla vožnja gostiju iz Luke Dubrovnik prema starom gradu i natrag. I upravo iz tih razloga je grad Dubrovnik limitirao broj sukladno zakonu. Ne samo Dubrovnik, nego i Split i Zagreb i svi ovi veći gradovi i gradovi koji imaju ovu djelatnost nekakva od koje se može normalno živjeti. Tu je riječ oko 200 taksista, je tako? Trenutno u Dubrovniku ima oko 250 taksija koji rade zajedno sa općinom Župa i Dubrovačko primorje. Plus tu su kolege iz Konavala kojih ima opet oko stotinjak. Dakle, oko 350 članova je tu koji su svakodnevno u prometu. I ovaj dio koji se tiče zakona, vraćam se na radnu podskupinu, kada je ministarstvo uvidjelo da smo svi mi na nekakvoj sličnoj valnoj duljini i da u na iskustvu i činjenicama sa terena iznosimo sve što smo iznijeli, dakle da ostane u ovlasti jedinica lokalne samuprave određivanje, uređivanje djelatnosti od taksi prijevoza po uzoru na europske zemlje, jer u Europi je svugdje to prepušteno regijama i gradovima da uređuju na svome području. Nigdje nije da je državni zakon i da može biti svak svugdje u svakom trenutku na svakojaki način. Dakle, od tada od kad smo mi iznijeli te stavove, Ministarstvo više nije sazivalo radnu skupinu. Uh -huh. Dakle, iz nekog razloga su vidjeli da je mišljenje onih koji bi trebali sudjelovati u kreiranju novog zakona sličan za razliku od nekakvog njihovog stava koji su oni kasnije pokazali kroz izradu novog zakona. Nadalje, bezbroj sastanaka smo odradili u Ministarstvu zaista i kao udruženje i, i ne znam od ministra, državne tajnice, pomoćnika ministra službenika u ministarstvu. Niko ne zna ko je autor zakona. Što je najzanimljivije. Ima bi da je u Hrvatskoj posljednjih godina moderno raditi zakone, a da se autor ne zna. Dakle, imamo radnu podskupinu... Jeste doznali onda umeđu vremenu tko je autor zakona? Imamo radnu podskupinu zbog zadovoljavanja forme, ne sadržaja. Dakle, radna skupina nije onako kako su baš oni zamislili i oni su automatski to negdje u nekakvoj tajnosti radili. vjerujte mi, E, razgovarao sam stvarno sa dosta ljudi u Ministarstvu prometa koji su prijašnjih godina sudjelovali aktivno u izradi za, zakona, pravilnika i ostalih propisa. Niko ne zna koji je autor. Ljudi su strašno nezadovoljni. Ljudi koji rade u ministarstvu su nezadovoljni. Ja ih ne želim imenovat jer se ljudi boje za svoj posao, ne žele javno govoriti o tome, ali činjenica je da je zakon jako, jako loš i nomotehnički i sadržajno. Znači, mi cijelo ovo vrijeme ukazivamo sve utemeljeno na činjenicama, na iskustvu. Dakle, u niti jednom trenutku niko od nas tamo nije rekao nešto, daj učinite nešto, to je meni dobro za moj osobi interes. Ono je uvijek bila priča, pa dajte učinimo ljudima, učinimo da bude svima dobro i nama kao pružateljima i korisnicima naših usluga. Mi smo inzistirali od ministarstva da izrade studiju. Rekli smo im, napravite studiju, angažirajte neke od promjenih fakulteta, neka vam napravi studiju, pa da vidimo šta će ta studija pokazati što god struka pokaže i studija zaključci budu zaključci studije mi uvažavamo i mi smo već o godinama i od grada tražili da grad izradi studiju na lokalnoj razini na temelju koje bi se odredio broj uvjeti i ostalo to nismo doživjeli međutim evo sad smo uspjeli ministarstvo ministra eh, ajmo reći uvjetno nagovoriti da to napravi ministar je angažirao eh, fakultet prometnih znanosti u zagrebu izradili su studiju na devedesetak stranica koja je potvrdila da je trenutni zakon o autotaksi prijevozu jedan od najliberalnijih u EU. Europskoj uniji. Dakle, jedan od zaključaka studije je da ovlasti autotaksi prijevoza, odnosno jedinica lokalne samuprave, moraju ostati na lokalnoj razini. Mm. Upravo... Dobro, što se onda sad dogodilo? A dogodilo se da zakon kakav je pušten u vla... na vladu, pa sad u dalju saborsku proceduru, je u principu e, otvoren. Skroz otvoren, skroz je, nazovimo ga, liberalan jer u principu pod ko liberalizacije se dogodi anarhija. Evo, mi smo imali prije dva, tri dana situaciju gradonačelnika na gradskom vijeću koji je prozivao taksiste da su zaustavljeni sukuda da, oko staroga... Da se parkiraju na nogostupe itd. Tako, i tako dalje, da. oko staroga grada, ovo po prometnicama. Ljudi su nezadovoljni, građani koji se žale na to su nezadovoljni. Ja ih u potpunosti razumijem. Dakle, ako bi se ovakav zakon izglasao zaista u Saboru, što se toplo nadam da neće, dogodit će se još veći nered na cestama. Dakle, mi trenutno imamo oko 250 taksija koji rade u Dubrovni, koliko staroga grada. Grad ne zna kako to riješiti, nema aparata. Što će se dogoditi ovo ljeto ako, ako bude tu još 800-900 vozila iz unutrašnjosti koji voze po GPS navigacijama, koji ne poznaju naše ulice, dogodit će se zaista veliki, veliki problem i anarhija pod krinkom liberalizacije. Znači, ta, da, da još jednom ovako, što volimo reći lajički, razjasnimo ovim zakonom, ukoliko se prihvati, bilo tko može doći i voziti u Dubrovniku. U našoj županiji, gradu, je li tako? Bilo iz bilo tko, Karlovca, bilo iz Zagreba, Županje, od svukude. Bilo tko ko zatraži, može dobiti dozvolu. Dakle, iz bilo kojega grada, bilo koje Županije, unutar Hrvatske, pa i šire, jer... Kroz ovakav zakon hrvatski obrtnici, poduzetnici, nisu zaštićeni. Dakle, svaka država štiti svoje gospodarstvenike, štiti svoje obrtnike, jer oni su ti, odnosno mi smo ti koji punimo proračune kako gradova, tako i Republike Hrvatske. Od svih davanja koja mi imamo zakonom propisana, političari primaju plaću. Za razliku od tvrtke koja ilegalno radi u Hrvatskoj još dvije godine, koja ne plaća poreze. Dakle, ukoliko bilo koji Prijevoznik, stranac, uopće nije bitno tko. Dođe u Hrvatsku, kupi ne znam koliko tisuća vozila, zatraži dozvolu, radi, spusti cijenu, kunu, kilometar, nas uništi, nas za godinu dana nema, oni dignu cijene i njima super. Znači, uopće nije vođena, vođena računa kako napraviti zakon po mjeri, što bi se reklo, čovjeka, nego je rađeno sve nekako stihijski, rađeno je u tajnosti. Kažem ka, evo, studiju, ministarstvo nije uvažilo, onda o čemu imamo dalje razgovarati? Što znači to da bi se i cijene mogle slobodno formirati? Dakle, svaki taksi prijevoznik može odrediti svoju tarifu. Pa ja bih rekao srećom do sada je grad određivao cijenu prijevoza, što je dobro. A dobro je iz razloga kada bi vi ostavili otvoreno da svak od nas može određivati cijenu. Ja u svome taksimetru ili aplikaciji mogu staviti 20 različitih tarifa pa mogu prema boji vaše kose prema boji vaših oči prema mojoj dobroj volji definira koju ću vam upotrijebiti dakle sve uredno iskažem na cjeniku i to tako koristim kako meni odgovara dakle upravo autotaksi prijevoz je ajmo reći podvrsta javnog gradskog prijevoza i to je nekakva usluga koja se pruža našim sugrađanima i korisnicima naših usluga. I upravo iz toga razloga građani moraju biti zaštićeni tom cijenom kako ne bi se zaista naplaćivale nenormalne cifre. A opet kažem, današnje tehnologije, današnje, današnje, ajmo reći, način života koji prati sve te tehnologije, upravo daje mogućnost, iako su u zakonu stavi mjerni uređaj da će biti kao aplikacija, a ne taksimetar, što je suprotno sa direktivama Europske unije, 2014.32 konkretnije, koja opet kaže što je to mjerni uređaj, odnosno mjerni instrument. Dakle, ne može se mjeriti, ne može se mjeriti, odnosno izračunavati cijena nečim što se zove aplikacija. Aplikacija je manipulaciji. Kaže vam, mi svi imamo aplikacije, možemo staviti cijenu, ne znam koju. Imate javno dostupnu aplikaciju na, na internetu koju instalirate na svoje mobilne uređaje. Stavite cijenu koju vi hoćete. I što će se dogoditi? Ako se dogodi zaista ogroman broj taksija u gradu Ubrovnik, ako se dogodi ogromna količina vozila koji će tu doći, svaki onaj stranac koji sjedne... Mene, mene je strah promisliti uopće koliko će se tim ljudima naplaćivati vožnje. A naša se uopće neće htjeti voziti zato što čekaju toga stranca kojemu će naplatiti puno više. E, zar neće ta aplikacija, opet ka, pitam onako kao prosječni e, studionik u ovoj cijeloj priči, e, neće iskazati odmah cijenu od jedne lokacije do druge? Hoće li, na primjer, ka bi se, na, na kakav način bi ta aplikacija funkcionirala? Pa to možda zna Baba Vanga. <laughs> to možda ona zna, zato što u ministarstvu pojma nema o tome. Napisali su da se cijena određuje aplikacijom i to je to. Mislim, dakle, sad rećemo, mi smo ovdje Mansarikov put, trebam doći do pila, znači iz jedne trase do druge, da mi se odmah izračuna cijena tog puta. To tamo ne piše tako. Ne. Tamo piše da vi samo možete znati maksimalnu cijenu i to je to. Dakle, ja staviti da maksimalna može biti dopila 100 kuna, pa šta onda? Može biti 50, može biti 60, može biti 90. <laughs> dakle, to je ono što nije transparentno. To nije ni normalno da, apsolutno, da je nije jasno. Apsolutno, apsolutno. Ja samo ne govorim da ću, ja to radi i mi, ja samo govorim da je to vrlo moguće začekivati od pojedinaca. A opet zbog tih pojedinaca svi mi ispadamo negativni u javnosti zbog njihovih načina naplate i ostalo. Dakle, opet se ne čuje reda u autotaksi prijevoz, naprotiv napravit će se nered. Mm -hmm. E, kad treba ta odluka, za, koje, za koliko vremena treba proći da se uopće u proceduru ili uvede ili ne uvede? Kad će izglasavanje biti? Pa gledajte, u zakonu je propisano e, koji zakoni se mogu i zbog čega donijeti po hitnom postupku. A to niti jedan razlog nije ovaj zbog kojeg bi au, zakon o autotaksi prijevozu, odnosno zakon o prijevozu u cestovnom prometu, išao u hitnu proceduru. E, prošao je zakon vladu, sada ide na saborske odbore i u saborsku proceduru teoretski može već na prvoj sjednici biti, međutim mislim da neće, da će sigurno proći neko izvjesno vrijeme. Zaista ne bih htio špekulirati uopće kad ni što ni kako, ali činjenica je da i nadamo se stvarno da će ti saborski zastupnici poslušati struku, poslušati činjenice, jer stvarno sve što govorimo, govorimo u na činjenicama. Uh, mislim što da vam govorim, u, u zakonu se toliko direktiva u Europske unije, uredbi koje su iznad zakona, krši. Ali m, mislim, meni je jasno kako je recimo ovakav nacrt zakona uopće prošao druga ministarstva. Jer zakon kad je u proceduru prije vlade mora proći sva ministarstva dobiti suglasnost. Nije mi jasno kako je ministarstvo vanjskih poslova dalo suglasnost zakonu koji je 100% kontra XY direktiva Europske unije. Jer, na primjer, evo, primjera radi, postoje u direktivama već definicije pojedinih vrsta prijevoza. Tipa povremeni prijevoz, ne znam, izamljivanje autobila sa uzačem i tako dalje. A oni su u Hrvatskoj, u ministarstvu, odnosno neko koji nije radio zakon, izmislili definicije. A nisu ih prepisali iz direktive. A pozivaju se na te direktive da su ih ugradili u zakon. Tako da, da, da mi sigurno, ukoliko se ovakav zakon izglasa, nećemo samo stati prekriženi ruku, jer zaista je u prvom redu protiv građana naših gradova, zaista, mislim, mogu oni misliti, mogu građani misliti da će to njima pridonijeti jeftinijem taksiju ili ne znam čemu. Međutim, ako idemo sa pričom, jeftinije cijene i veća sigurnosti to ne ide zajedno. E, to sam baš htjela ispomenuti. Znači ovaj zakon nekako vlada e, ministarstva, evo svi ovi koji uređuju ovakve e, vrste zakona, kažu da je to za dobrobit korisnika kao bit će jeftini taksi. To je kao ono jednako iza, je li? Ali što znači bit će jeftini taksi? Da se razum... Ne znam, evo, vas pitam. Da se razumimo, mi imamo sve zakonom propisana davanja koje moramo ispoštovati dakle još ja ne znam da je itko napravio studiju o nekakvoj ekonomskoj cijeni jednog kilometra svi pričaju nedostaje taksija taksi je skup međutim prosjek cijene taksija u republici hrvatskoj je oko pet kuna za jedan kilometar u dubrovniku mi građane vozimo za 12 kuna start šest kuna kilometar u zagrebu je ne znam devet šest dakle to su cijene sve tu negdje uz male razlike. Prema tome, ja zaista ne znam kako taksi može biti još jeftiniji. Može. E, da se smanje cijene goriva, da se smanje trošarne prikupljenoj vozila, da se smanje e, osiguranja, da se ne znam koja davanja još smanje, može biti jeftiniji. Ali na ovakav način, zaista, evo ja ne znam, vrijeme će pokazati, ali nisam baš optimističan. E, amo sad tu onu komparaciju staviti, što je s Uberom? Uber. Uber je jeftiniji. To je činjenica. Pa zašto mislite da je činjenica? Pa mislim, ako platite jednu trasu 100 kuna, a drugu 70, ti nije. Pa da, ali evo vi imate u Dubrovniku aplikaciju... Gledam kao korisniku, ne kao vama, kao pružatelju usluge. E, vi u Dubrovniku imate taksi aplikaciju koju instalirate na svoj mobitel, unesete odredišnu adresu i normalno početnu i ona vam pokaže cijenu. Evo ja sam spreman, evo, sad ovdje demonstrirati da, da to uopće onaj... Nije tako, odnosno nije i mobitel evo, sa mnom, ali bilo koju aplikaciju instalirajte od taksija u Dubrovniku, pogledajte sa cijenom Uber, evo ja se kladim u bilo što da je, da je Uber puno skuplji. Iz razloga što Uber ima varijabilne cijene koje skaču, a kod nas je cijena uvijek 6 kuna jedan 1 km. Dakle, ako je udaljenost 3 km i 12 kuna start, to je cijena 30 kuna. Ne može ona biti 50, ni 60, ni 70, iako je velika potražnja. Ili ako popada kiša, ili ako je, ne znam, hladno. E, to sam čula, evo, ja se iskreno ne vozim taksijem po Dubrovniku, pa ne znam. Ali evo, primjer Zagreba, evo, vi ste ipak ovdje predsjednik udruženja taksi prevoznika pri Hrvatskoj, ili obrtnička komori. E, cijena sa aerodroma Zagrebačkog do centra bilo kojeg adrese, znači u centru Zagreba, uberi je 90 kuna, taksi, sad kako, kojega se već tamo uzme, plavi ili već koji u njih postoji, radio taksi i tako dalje, oko 200 kuna gledajte to su Mislim, specifičnosti to su specifičnosti zračnih luka i koje imaju cijenu dakle velika gorica je grad u kojem se nalazi zračna luka u zagrebu i oni imaju cijenu koju imaju sad da li ta cijena može biti niža i koji uvjeti se sve trebaju zadovoljiti da je bila niža vjerojatno može međutim ne može se gledati kroz jednu zračnu luku u zagrebu usporedba za cijelu državu da je taksi skupa dakle ako uzmemo usporedno bilo koju u zagrebu aplikaciju od, od svih taksi prijevoznika koji rade u skladu sa zakonom sve su cijene tu negdje svima vi vidite cijenu vidite rutu vidite sliku vozača dobijete potvrdu na mail dakle to je nešto što je sastavni dio života. Mislim, mi u Dubrovniku pogotovo imamo aplikaciju od 2014. godine. U Zagrebu od 2012. godine. Dakle, puno prije dolaska Ubera u Hrvatsku. Pa, zašto se nije to znalo? Evo, ja prvi put čujem da imate toliko godina aplikaciju. Pa gledajte, mi sigurno do sad nismo smatrali kao to nešto što bi trebalo puno isticati. Mi smo to imali, izradili po svojoj ideji, napravili smo onako kako nama treba u našem gradu, kako bi nama bilo najlakše koristiti, kako bi našim korisnicima bilo na korist. Međutim, smatrali smo to nešto sasvim normalno i nismo se trudili nešto da to previše reklamirati. Je li riječ o aplikaciji Tap to Ride ili nekoj drugoj? Pa između ostalog. Između ostalog je Tap to Ride, aplikacija koja je zaista transparentna, u kojoj po kojoj... Kad vi naručite vozilo, vidite sliku vozača, vidite podatke o vozilu, vidite rutu koju on će vas vozač voziti, vidite cijenu, dobijete potvrdu na e-mail, dakle nešto što je sasvim normalno to nije nikakvo ništa iz budućnosti i ne znam što to je sastavni dio života živimo u stojeću u kojem živimo apsolutno mislim neophodno ima tako ništa prilagoditi tako, se svemu evo govorite ovdje da Evropska unija ili gradovi Evrope e, imaju drugačije zakone. Ajmo usporediti, na primjer, evo, London i Dubrovnik. Kakvi su njihovi zakoni Vjerujem da znate da ste sigurno proučili kako oni funkcioniraju. Na koji način, evo, drugi evropski gradovi funkcioniraju? Pa to vam je jako e, široko. Dakle, ako možemo u Londonu, gori ka gradu, s obzirom da izlazi iz Evropske unije, ali amo, Evo, uze Pariz, Ajmo, nebitno. U Parizu je jedan taksi na, ne znam, 120... U Parizu je jedan taksi na 120 vozila. Dakle, u svim gradovima, odnosno regijama, odnosno u većini je taj broj ograničen. A u onima u kojima nije ograničen, dakle, kao što se namjerava u našem zakonu, postoje pravila koja su jako striktna. Dakle, ne je broj taksija, ali vi morate taksi dozvolu platiti 50.000 e, eura. Uh -huh. A u nas je to besplatno. A vi dođete, zatražite papir, dobijete ga i radite. Danska je promijenila zakon prije sad nedavno, i sve promjene su stu, idu kroz idući pet godina postepeno. Dakle, zakon je promijenjen, ali je data mogućnost da je prijevoznicima koji su investirali u svoj posao, u svoju struku, da kroz idući pet godina ih se odmah ne, ne sasiječe nego im se daje rok da se prilagodi. Dakle, svaku godinu se uvodi nešto novo. A kod nas se zakoni donose preko noći i ono, zaista nema države Europske unije s kojom bi mogli usporediti ovako loš zakon. Možda, možda, van Europske unije jedino Kolumbija. Ja, mislim... <laughs> Dobro, e, kako je evo, definitivno autotaksi prijevoznici ili prijevoznici kao takvi u Hrvatskoj imaju problem s Uberom? Mislim, zakonski gledano, jeli, što vi sve morate imati, oni ne moraju imati. Kako je to EU riješila? Mislim, Uber je po cijelom svijetu, je Pa sad ću vam reći. Dakle, Uber je došao na počet publike Hrvatske i tvrdio je da oni ne obavljaju auto, autotaksi prijevoz. Uber u Hrvatskoj uopće nije registriran tvrtka koja je u Hrvatskoj ne registrana za marketing i promičbu. A ona tvrtka čiju aplikaciju vozači i korisnici koriste, to je tvrtka koja je registrana u Nizozemskoj, koja plaća porez u Nizozemskoj, ne plaća ga u Hrvatskoj. Ti radnici, naši sugrađani, ja protiv tih ljudi zaista nemam ništa. Ja razumijem ljudi, oni imaju priliku raditi, zaraditi i to je u redu. Međutim, s druge strane, zamjeramo državi koja nije zaustavila ilegalnog prijevoznika. Dakle, imamo već sad dvadesetak pravomoćnih presuda Visokog prekršajnog suda. Imamo presudu Europskog suda pravde koji je rekao Uber je prijevoznička tvrtka, nije neka virtualna aplikacija koja se bavi samo uslogama informacijskog društva, već je zaista i prijevoznik jer oni određuju cijenu, određuju uvjete koje morate imati da bi vozili, koje vozilo morate imati i tako dalje. Dakle, u zemljama Europske unije koje su uređene, koje zaista su evropske, ajmo zvat, zemlje, tipa Njemačka, Uber u aplikaciju koriste autotaksi prijevoznici. Znači, oni koriste, oni koji imaju dozvole, koji imaju licencije, oni koriste njihovu aplikaciju. U Dubrovniku sam ja imao razgovor sa predstavnicima Ubera kad je Uber tek došao u Hrvatsku, odnosno u Dubrovnik, i ja sam je rekao, nema problema, mi ćemo biti vaši partneri. Nas u Dubrovniku skupa s konavljima ima oko 350, mi ćemo koristiti vašu aplikaciju uz našu pa koja nam prije da vožnju, zašto ne? Pa tu smo okay. svi da zaradimo. Okay. Ali je bio uvjet da ne može svak voziti. Jer to nije po zakonu da može svak bilo ko uzeti i vozi putnike. I oni su rekli, ne, to nije naš uh, modus operandi, naš način rada, mi nećemo tako raditi. I to je to. Tu smo završili razgovore. Dakle, imali smo želju, imali smo volju, ali s druge strane imate uh, svjetsku tvrtku koja, koja, pa evo ja bih rekao, gdje god može, i to je se dopušta, krši zakon. Evo sad s ovim zakonom, evo ispravite me ako, ako grešim, Uberu nije dopušteno da se registira kao poseban e, oblik prijevoza, pa će mora dobiti neke dozvole i proći svu proceduru kao i ostali taksi prijevoznici. jel to istina? Pa, kao što sam rekao, Uber je prijevoznik. Uber obalja usluge autotaksi i prijevoza i sve ove presude koje su protiv njih su upravo u tom smjeru. Dakle, obavljali su autotaksi i prijevoz bez dozvola, licencija i ostalih dokumenta koje su trebali imati. E, novim zakonom e, će i vozači i Ubera, ali morati imati sve što i autotaksi prijevoznici. Ali oni to moraju imati i danas, po ovom trenutnom zakonu. Mi svi pričamo o nekakvom budućem zakonu, šta će biti u budućnosti. A svi zaboravljamo da je zakon na snazi koji je obvezujući za svih. Dakle, i po tome je oni moraju imati dozvole, moraju imati licencije, moraju imati vozila koja ispunjavaju minimalne tehničke uvjete, moraju imati osiguranje za putnike, što i sada nemaju. I ne možemo, ne, ne možemo uopće se srstavati u nekakav isti rang, u isti koš obzirom na sve ovo navedeno. E, kad govorimo o starosti automobila s kojima se koristite, kako je to regulirano? Svako koliko godina morate mijenjati aute? Dakle, postoji pravilnik o ispunjavanju posebnih uvjeta za vozila kojima se obavlja auto, taksi, prijevoz, koji je normalno uz zakon postoji pravilnik. U tom pravilniku je definirano sve što jedno taksi vozilo mora zadovoljavati. Dakle, mora imati određen broj zračnih jastuka, mora imati dovoljno velik prtljažnik, dovoljno jak motor u svome vozilu, mora imati periodični pregled, odnosno preventivni tehnički pregled svako tri, odnosno šest mjeseci, ovisno starosti vozila. Dakle, sve ono što je njim propisano, propisano je upravo zbog zaštite sigurnosti korisnika usluga a najmanje nas kao prijevoznika s obzirom da sve to iziskuje dodatna davanja uh -huh. uh -huh. e, Sad, što se ovim zakonom isto tako određuje barem prema njegovom prijedlogu taksi mora taksisti moraju imati 21 godinu, godinu jel tako da. i kažu dobar ugled e, što znači da neće moći taksirati ako su bili pravomoćno kažnjavani odnosno ako su zadnje dvije godine platili bilo kakvu kaznu veću od dvadeset tisuća kuna kako je to do sad, uh -huh. mislim ako se uopće ovaj zakon kao takav primjeni Ma gledajte, to je do sad bilo isto kao što će biti i od sad, odnosno sad će biti još gore. Slično, je li bilo, jer, ali se nije provodilo. Kako to Tako je, kad kažu u dobar ugled u novom zakonu, nije, de, nije precizno, nije definirano ništa. Samo je stavljen dobar ugled u smislu da niste kažnjavani više od 25.000 kuna unazad, ne znam, godinu ili dvije dana. Međutim, nije precizirano za koje prekšaje. primjer prema ovomu kako su oni napisali bi znači, ako ja prođem. Bilo koje valjda ako nije precizirano, je li? E, tako je, tako e. je, ali nije samo iznos od dvadeset tisuća kuna imaju i druge drugi uh -huh. uvjeti za dobiti dozvolu dakle na primjer, ako dva puta ne znam nestalim pješaku na pješački ja sam osuđen zbog Zakona o zaštiti sigurnosti putnika, putnik prijevoza ceste i kriv sam. I dva puta to napravim i ja ostajem bez licencije. Mislim, nisu precizirali neke lakše prekršaje u smislu što se svaki dan događa, što se svakome događa. Mislim, ne znam, prođete negdje preko pune crte, dogodi se, ne znam, nestanete na pješački, toliko ljudi izliječe, prolazi. To su sve neke sitnice koje su općenito napisane, a u biti ja znači jako puno ukoliko nije precizirano do kraja i ukoliko nije definirano sve u tome. Uh -huh. uh... Ukoliko se ovaj zakon provede ili hoćete li uopće čekati njegovu provedbu, bilo je govora da ćete i prosvjedovati. A mi smo teroristi, šta da vam kažem. Mi smo poznati kao teroristi, mi se borimo za svoja prava. E, kamo sreće da se svi ljudi, sve strukture, nekakve organizacije koji su nezadovoljni e, bore za svoja prava. Ja neću sad govoriti o načinima sigurno da je bilo nekakvih pogrešaka kroz prošlost, međutim to su bili jedini načini da bi mi mogli probuditi svijest, da bi mogli probuditi političare, da oni shvate da je to zaista veliki problem. Jer mi danas s kim god razgovaramo, evo na cesti i, i bilo gdje, ljudi su jako nezadovoljni. E nezadovoljni su državom, nezadovoljni su zakonima, nezadovoljni su svojim životima, nezadovoljni su radnim mjestima i svi šute, a i svi se nešto grizu. A mi smo struktura takva da smo teoretski za, za pet minuta možemo cijelu Hrvatsku dignut na noge sredstvima komunikacija i mi tu je naš nekako, ajmo reći, olakotna okolno što se toga tiče. Međutim, opet govorim, nije nam u interesu niti prosjedovati, niti ne znam što, nam interes u interesu da radimo svoj posao, da surađujemo sa institucijama koliko možemo surađivati, da budemo tu na korist naših korisnika, naravno, ali naravno ja sam predstavnik autotaksi prijevoznika i moram braniti njihove interese. Dobro i branite. Pokušavamo, pokušavamo jer stvarno, onaj, kažem, evo, maksimalno sam izložen u cijeloj ovoj priči, ali, kako bih rekao, kad čovjek u pravu, kad čovjek ima argumente na svojoj strani, onda se ne treba bojati ničega. E, prošlu godinu, jest bio prošlu godinu prosvjed koji je bio blokiran na gore magistrala prema zračnoj luci, e, tad niste dobro to iskomunicirali ni sa gradom, gradonačelnikom i općenito i našim lokalnim strukturama, ali ovaj put e, gradonačelnik i na strani vas. Što se tiče ovog zakona, jeste li sjeli s njim razgovarati? Pa komuniciram dosta često s našim gradonačelnikom. Što se tiče novog zakona, gradonačelnik je realan. Mislim, on je predlagao da se broj autotaksi prijevoznika e, ograniči na način da ne može neko iz bilo kojega dijela Hrvatske doći Dubrovnik, nego da ipak to ostane, makar ako ne može jedinicama lokalne samouprave da ostane u ovlastima jedinica regionalne, odnosno u, u, u ovlastima županija i smatram da je i to u redu u odnosu na ono što se sad namjerava pustiti. Tako da, evo, i mrvice su nam dobre. <laughs> da. Sad zamislite u kako smo situaciji. Dobar, da. E, vjerujemo, pretpostav, pretpostavka, ja reći da e, ovo ljeto ovaj zakon svakako neće zaživjeti. Mislim, u nas sporo sve ide, pa vjerojatno neće ni on zaživjeti. Ne znamo, evo, to onako e, pretpostavku dajem. E, ali što se tiče e, konstrukcije svih taksi prijevoznika u Dubrovniku, e, ajmo i to razjasniti koliko vas ima plavi, bijeli, narančasti, evo, e, tko, koliko vas ima evo, ovdje i kako, ka, po čemu se razlikujete? Pa u Dubrovniku trenutno radi oko 250 autotaksi prijevoznika i unazad 3-4 godine počele se pojavljivati razne boje, znakova, odnosno nekakvo sredstva raspoznavanja pojedine, ajmo reći, frakcije, društva, udruge ili kako god. E, tu smo vidjeli u principu zbog toga što grad određiva cijenu usluga autotaksi prijevoza, da su pojedini autotaksi prijevoznici kroz te druge boje znakova radili nered na tržištu. Neki su bili skupi, neki su vozili ispod svih cijena, kaj im odgovara, kaj im odgovara, onda su naplaćivali puno više. I tako dalje. I onda slijedom toga smo sukladno zakonskim ovlastima i mogućnostima sjeli sa gradskom upravom i kad se radila odluka o autotaksi i prijevozu, predložili smo da svi autotaksi vozili, da sva autotaksi vozila u Dubrovniku isto izgledaju. Je li to s prošlom ili s novom? E, to je bilo kroz povjerenstvo sa pr prošlom gradskom okay. upravom de facto i dobili smo to, jeli? Jer sva autotaksi vozila sad jednako izgledaju, dakle nema razlike nikakve a nema razlike nikakve zato što postoji cijeli niz odredbi odluke koju moramo poštovati. Dakle, ta vozila su manje više slična. E, vozimo za istu cijenu svi pod jednakim uvjetima, pod jednakim pravilima i nema ni razloga da bude, ne znam, sto boja vozila ili da vozila različito izgledaju. Sad su vozila sva ili crne ili bijele boje, imaju oznake specifične sa obilježima autotaksi prijevoznika, znači sa bočnih strana vozila, zadnja strana vozila, i mislim da je to još bi jedan korak u naprijed koji će opet nestati. Ako ovakav zakon dođe, svi će te naljepice skinu s vozila, bit će šarolikih boja i što nije u redu. A opet, s druge strane, nema, nema nekakvih razlika. Dakle, postoji cijena koju je grad ubranih donio, to je 29 kuna start, 9 kuna kilometar a uz predoćenje Dubrovačke autotaksi kartice koje izdaju udruženje koja je besplatna, dakle treba donijeti fotografiju i potpisati zahtjev i dobijete e, Dubrovačku autotaksi karticu sličnu kao osobna karta koju pokažete u svaki taksiju koji god sjednete u Dubrovniku bez obzira načina koji ga naručili i on vas vozi vas za 12 kuna start i 6 kuna kilometar. Dakle, velika je razlika ona, u cijeni i smatram da je to nekakva cijena koja je prosječna u Republici Hrvatskoj, a koja je, ja mislim, jedna od najjeftinijih u Europskoj uniji. Dakle, dičimo se Europom, dičimo se Europskom unijom kako smo mi sastavni dio Europske unije, Europske zajednice. Međutim, kada je riječ o cijenama, zaista smo, što se tiče cijena taksi prijevoza, zaista smo puno, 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 puno ispod prosjeka cijena ostalih. E, jesu li cijene zimi i ljeti iste? vaših usluga. Jesu, jesu. jesu. kažem, 12 kuna je star, 6 kuna je kilometar uz predočenje Dubrovačke autotaksi kartice. Ona je besplatna... Ukoliko budruži... nemamo tu karticu? Ukoliko nemate tu karticu, onda platite skuplje. Jasno, ali zimi i ljeti isto, isto isto je ista cijena. Ista, cijena, uvijek je ista cijena. Nebitno je li gužva, nebitno je li čeka na pilama, ne znam, sto ljudi dođe taksi zbog toga što mi u koloni stojimo, ne možemo se maknuti, ne zato što nas nema, kao što se pokušavalo plasirati kroz medije prošlo ljeto kada je objavljen video gdje, ne znam, na pilama stoji sto ljudi, napamet pamet govorim, čeka dolazak taksija, a u stvari niti jedno vozilo nije prošlo ispred stajališta, nego svi stoji u ulici iza i čekamo dolazak na pile. Dakle, zaista su nam ulice specifične, zaista nam je grad specifičan i u interesu nikoga nije da ovdje dođe 900 ili 800 auta ovo ljeto, Neće nam treba nikakva blokada, nikakva prosija. To će biti više nego dovoljno. Pa, pretpostavljamo da je stvarno tako. E, je li u Dubrovniku ima dovoljno e, taksi stajališta? Konkretno e, osam stajališta, ukupno 87-8 mjesta. Dakle, nas je 250. Što da vam kažem? E, cijeli posao je sveden i vodi se najviše na Luka, Gruž, pile i obratno. Kada vozimo te ljude nazad na brod i sami znate, ako smo rekli na početku, ako se došli u Dubrovnik, niste bili u starom gradu kao da niste ni bili. Svi oni naši posjetitelji, jednodnevni i višednevni turisti i ostali, dolaze da vide stari grad. Mi tu trudimo se maksimalno zaista ne ometati promet, ali previše je tu, previše je tu nemogućnosti da bude sve u redu jer opet govorim ovo što je gradonačelnik prije dva dana rekao da smo zaista sukuda pajki da će kažnjavati ja podržavam to apsolutno i da se zaista kažnjavaju svi vozači koji su u prekršaju bilo to autotaksi prijevoznici ili bilo koji drugi jer red mora postojati i red mora biti ali je jako bitno da se ipak na neki način pronađe način kako, kako to sve regulirati iako da vam bude inske izgubio sam volju uopće pokušavanja više pronaći nekakva mjesta gdje bi mi mogli koristiti. Ako ovakav zakon izađe, mislim, čemu se? To jednostavno, onda ne treba uopće izlaziti u sezoni, gotovo treba stati u kući, ne izlaziti nigdje, jer to će biti bezbroj vozila, bit će zaista katastrofa. E, je li već počela ta katastrofa što se tiče, evo, konkurenta Ubera na Dubrovačkim cestama od prošle sezone pa čak i ove sa koja nam dolazi? Pa je, nekakva špekulacija su da je protekle godine bilo oko 300 Uberovih vozila u Dubrovniku, međutim to niko živ ne zna, niti jedna institucija u Republici Hrvatskoj nema te podatke jer oni to skrivaju. To su ipak gospoda koja rade u nizozemskoj po nizozemskim zakonima u Hrvatskoj pružaju uslugu. Dakle, ne žele ministarstvo uopće dati podatke ko vozi za njih. A s druge strane, vi vidite po Dubrovniku pogotovo proteklih ne znam mjesec dana bezbroj vozila mobitel stoji koji je usput na korištenje u vožnji stoji upaljena uberova aplikacija oni voze svi živi voze ne znam nije mi zaista mi nije jasno do će to tako sve ići i kroz ovaj zakon oni liberaliziraju tu aplikaciju međutim mobiteli kao takvi nisu dopušteni korištenje mobitela u vožnji opet se dovodi u pitanje sigurnost putnika, dakle... Kontradiktornost ima stvarno puno. Bezbroj, bezbroj. E, koliko se Dubrovčani voze taksijem? Pa ja bih rekao da se Dubrovčani sve više i više voze taksijem, e, posebno od kad smo uveli ove jeftinije cijene, od kad smo uveli ovu našu aplikaciju Tap to Ride, zaista je jako velik broj korisnika, e, pogotovo ljudi koriste taksi što nisu nikad prije, vode djecu u školu, voze u vrtić, na treninge, i tako, zaista je povećanje ona, broja korisnika. E, kolika je, evo sad ovako čisto da ne idemo često, najbarim ja s taksijem, pa evo da vidim, kolika bi cijena bila, na primjer, od pila do mokošice? Pa negdje oko 60 do 80 kuna, na pamet govorim. E, imate aplikaciju, instalirate, unesete odredište, vidite cijenu, vi ne morate naručiti taksi kad ste vidjeli cijenu, mm -hmm. možete odustati, možete, u svakom slučaju, transparentno je, može se provjeriti. E, koliko se dobro živi od taksi prijevoza? Pa gledajte, ovako ću vam reći, s obzirom na radno vrijeme koje radimo, to je zaista od 12 do 15 sati, od prvi petog do prvi i obzirom na dosadašnje zakone i odredbe, moglo je sam reći solidno živjeti, nekakva prosječna hrvatska, malo možda bolja plaća bi ostala, ali rekao bi imali smo dvapet tisuće, odnosno skoro tri tisuće prijevoznika koji su mogli solidno živjeti, ali opet sraća na zakon, ako se ovakav zakon donese imat ćemo... 7, 8, 10 tisuća socijalnih slučajeva, jer to neće biti dobro za nikoga. Da. Kad usporedite ljeto, zimu, naravno da se ne može ni usporediti koliko je posla više, ali je li dostatno, znači za 12 mjeseci ovaj nekakav zimski san kojeg spavamo, barem nije, ajde, predugo kako je bilo prije? Pa gledajte, ne bi ja rekao da je dostatno jer mi smo upravo zato i pokrenuli razne akcije, razna događanja kako bi potakli ljudi da i zimi koriste što više taksi. Dakle, nama nije u interesu da se, ne znam, ljeti ubijem 15 sati, a da zimi ne radim ništa. Dakle, svima nama je u interesu da radimo cijelu godinu konstantno, makar i puno manje, samo da se to da bude to tu negdje, jer ipak vi ljeti ste, kada bi tako reći trebali uživati malo, upati se, odmoriti se, mi si ovdje upiremo, radimo da bi pre, preživjeli zimu i dočkali buduće sezone. Kad se dobije koncesija znači za obavljanje taksi prijevoza, e, sam ispravite ako griješim, e, imate pravo na jedno vozilo, a, a ili nije to tako, ili možete uzeti tri vozila pa zaposliti nekoga da vozi. Kako, kakav je tu zakon? Pa trenutno je zakon takav da vi ukoliko dobijete dozvolu od jedinice lokalne samouprave, konkretno u nas grada Dubrovnika i sukladno su odluci grada koji je tako i grad propisao, jedna dozvola, jedno vozilo. A vi možete imati dva, tri, pet, deset vozača koliko vam odgovara. Jel? Na koliko jedno Je vozilo. potrebno. Na jedno vozilo, da. Dakle, jedna dozvola, jedno vozilo. A vozača može biti teoretski neograničen a, a, dobro, broj. Dobro, dobro, ok. E, dakle, jedna dozvola, jedno vozilo. Je, to je, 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 dobro. Jer mi, iako imamo slučajeva da ima tu, imamo mi prijevoznika, koji ne rade legalno, rade na crno. Ukazivali smo inspekcijama, ukazivali smo e, svim mogućim službama. Oni tu i tamo izađu pa se povuku, ali nije dobra situacija nikako, ničemu. Evo da za kraj zaključimo, ukoliko zakon prema mojim predviđanjima bude i prije, jer ja mislim da neće sigurno ovo ljeto, ako ga uopće provedu kao takvog, može li se očekivati ovo ljeto neka blokada naših prometnica? Pa vi ste rekli ako se zakon izglasa. Ako se ako zakon iz... se izglasa. Ako se zakon izglasa, onda će definitivno biti blokada, ali od svih onih vozila kad dođu, rađu Dubrovnik. Dakle, Mislim, ovaj, evo, od odruženja taksi prijevoznika. Dakle, mi smo cijelo ovo vrijeme, protekle dvije godine, pogotovo što sam ja ovako, medijski govorio, sve smo radili maksimalno transparentno, svemu smo javnost na vrijeme obavještavali i tako će biti u budućnosti. Ako bilo kakva potreba bude za nečim takvim, mi ćemo javnost na vrijeme obavijesti. Ja se nadam da zaista neće jer to nije nikome u interesu. Božo, hvala vam za ovu prigodu. Budite evo, dobar eh, autoprijevoznik u našem gradu ili barem županiji kako već to ide. Vidjet ćemo što na zakon donese. Hvala vam na pozivu. Evo dragi naši, ovo je bila još jedna emisija Puls. Svakako hvala vama na pozornosti i vidimo se iduće srijede u 20 sati i 30 minuta. Laka vam noć.